Poštovani, srdačan pozdrav i dobro nam došli u učionicu. U današnjoj emisiji za početak naučit ćemo nešto više i doznati što je to mala škola protokola. Na početku ću citirati moju današnju prvu gošću. Ona je rekla: vaša prva šefica protokola je vaša majka. Tu sve počinje. Ako imamo dobar kućni odgoj, nećemo imati problema ni sa daljnjim protokolima u životu. To je rekla Ermina Duraj, moja današnja prva gošća, koja je inače voditeljica kabineta župana i službe za odnose s javnošću i protokol Primorsko-goranske županije. Srdačan pozdrav i dobro nam došli. S obzirom smo kolegice već dugo godina, možemo preći na ti, bit će nam ležernije. Može, bit će mi puno lakše. Evo sad kad si Dolores izgovorila voditeljica kabineta, onda sam se sjetila da sam ja bila voditeljica kabineta danas, a bila voditeljica na kanalu RI nekada. Evo, dobar dan tebi i dobar dan svim gledateljicama i gledateljima kanala RI. Pa ja bi u stvari mogla izaći iz studija, tebi prepustiti ovih tvojih 12 minuta da sama odvodiš, no ipak je nekako red da kažemo da si inače i završila pravo, inače si sveučilišna specijalistica za odnose s javnošću, pa je nekako, vjerujem, i sa tvojim poslom kojeg radiš došlo do te ideje, s obzirom se baviš tim protokolima i s odnosima s javnošću, napraviti školu, dakle malu školu protokola, pa da objasnimo biti što se sve u toj školi uči i za koga je ona napravljena, gdje se sve održala. Pa, protokol je zapravo dio odnosa s javnošću. Moje stav i moje mišljenje koje dijelim sa velikim brojem kolega PR-ovaca da svaki dobar komunikacijski stručnjak mora znati i osnovna pravila, pa možda čak i malo više protokola. A što je to protokol? Protokol su zapravo dogovorena pravila ponašanja na nekom događaju, u organizaciji nekog događaja, pa bila to i organizacija nekog rođendana ili nekakve velike manifestacije ili recimo koncerta ili nekog običnog sastanka. Protokol je nešto što možda ovako na prvu izgleda uštogljeno i kruto. To jesu pravila, ali ne moraju biti niti previše uštogljena, niti previše kruta. I to nisu samo pravila za odrasle. Zašto protokol ne bismo učili u školi? I upravo je to ideja ove male škole protokola koju smo prvi put organizirali za odrasle u Poreču, za djelatnike u javnome sektoru, dakle u gradovima, općinama i županijama, ali se rodila ideja da ista takva predavanja o protokolu držimo i za profesore, pa možda čak i za učenike. Jer zašto ne nešto više saznati o tome kako se rukovati, kako se predstavljati, kako možda organizirati, evo kao što sam rekla malo prije, rođendan, kako slati i kada slati pozivnice itd. Koje su možda najčešće pogreške na koje si naišla, pa su možda i one bile nekako povod ove škole? Pa povod je to što jako puno kolega svakodnevno zove i pitaju neke osnovna pravila protokola, na koji način pozdraviti goste koji su im posebni uzvanici, na koji način i kako ih rasporediti za sjedenje. I onda sam shvatila da bi bilo dobro na jednome mjestu svim tim kolegama pomoći i otkriti im te nekakve male tajne protokola. S obzirom da o protokolu još od 90-ih godina nema nikakvog pisanog traga, odnosno nekih pisanih pravila, nego su to pravilnici koje donosimo mi unutar svojih službi. Odlučili smo napraviti tu školu, a možda kasnije i nešto i zapisati i tiskati neki pravilnik. To je zato ideja. Imati školu, okupiti ljude koji žele nešto naučiti i zapravo podijeliti znanje koje smo stekli u svojoj praksi. Gdje će se onda dakle te škole moći poslušati, ići na njih? Hoće li to biti prema poziv ili ste se već nekako organizirali? Pa mala škola protokola putuje dalje po Hrvatskoj. Sad smo bili u Poreču i bit će do kraja godine i u Zagrebu i u Osijeku i u Dubrovniku i dalje, ali nas pozivaju i sveučilišta. Recimo, Riječko sveučilište je izrazilo želju da organiziramo jedno predavanje o protokolu i kod njih. Nadam se da ćemo uskoro to realizirati, ali isto tako se odazivamo i na pozive škola. Recimo, ako nas zovu iz osnovnih ili srednjih škola, mi se rado odazovemo i posložimo im priču i otkrijemo tajne protokola. Pa evo, upravo mi je zanimljiva ova ta rečenica da je prva šefica protokola majka. Na što se to točno evo i odnosilo? Pa temelj svakog dobrog protokola i protokolarca jeste zapravo kućni odgoj. Sve kreće iz kuće.
Ako imate dobar kućni odgoj, a definitivno prva šefica protokola i prva osoba koja vas je učila o onome što je dobro u ponašanju je vaša majka ili vaša baka. Ako imate dobar kućni odgoj, ako znate kako se sjedi za stolom, ako znate kako se razgovara sa ljudima, onda će poslije sve biti lakše. To su stvari koje se kad se odrasta, na neki način prilagođavaju svijetu odraslih. I zato je dobro imati dobru šeficu protokola, a sve naše majke su najbolje šefice protokola. To bi značilo da si imala dobru majku koja je stavila na red. Pa imala sam dobru majku. Da, moja majka je sjajna, zaista ono, mene i sestru je naučila tako tim nekakvim pravilima. Onako, imala je ležerniji pristup, ali evo, ostavilo je traga. A imala sam i sjajnu baku od koje sam jako puno naučila. Tako da nije bilo teško od moje prve službene šefice protokola preuzeti ova nekakva dodatna znanja iz onog starijeg protokola, recimo to tako, diplomatskog protokola. Prva šefica protokola, vjerojatno će gledatelji znati, gospođa državnog protokola, gospođa Milada Privora. To je gospođa koja je 90-ih godina započela ovu nekakvu službenu priču o protokolarnim pravilima u Hrvatskoj. I ja i nekolicina mojih kolega smo od nje imali čast učiti. Pa nju imamo prilike vidjeti obično kad su nekakvi izbori za predsjednika, pa onda komentira da li se dobro predsjednica, recimo ovo zadnje sada, dobro odjenula, da li se dobro ponaša, ne ponaša, upravo kako tako ide cijeli sistem. Sve je to protokol. Znači, možemo mi nekako to onda pretočiti pa da ti budeš ovdje nama ovaj neki savjetnik, sad su i sad izbori, da. Pa kako se sve to... To su već druge. Savjetnici za modu i stil, ali definitivno jest i to protokol. Dakle, protokol pokriva priču od ne samo kako se čovjek rukuje, kako se pozdravlja, nego kako se odjeva u pojedinim situacijama. Zašto nekada odjenuti odijelo, zašto nekada odjenuti haljinu ako si žena, zašto muškarci ne smiju hodati okolo otkopčanog sakoa, zašto se sako otkopčava kad se sjedi za stolom ili ovako za klupom kao ja. Znači, to su sve pravila koja su svjetski prihvaćena pravila i upravo to jest vrijednost protokola. Vi kad znate pravila ponašanja u svakoj državi u svijetu, onda vam neće biti teško i nećete imati straha od sudjelovanja na nekakvim velikim događanjima. Tome i služi protokol. Kada znate pravila, kada znate kada trebate doći, gdje ćete sjesti, kako se treba odjenuti, onda vam je puno jednostavnije i puno ste opušteniji biti gost na takvim događanjima. S obzirom da postoje takve situacije gdje moramo paziti što i kako činiti, onda mislim da bi ukoričeno izdanje bilo svakako dobro došlo svakom domu. Kao što si spomenula, iza škole je to zanimljivo, no ipak bih htjela malo na koji način u školama, da možda malo pojasnimo kakvi su to protokoli koji se odvijaju unutar jedne odgojno obrazovne ustanove na koje bi trebalo pripaziti, možda se sad dovoljno ne pazi. Pa svaka institucija ima svoj protokol. Poznati su pravni protokoli, medicinski protokoli, znači pravilo ponašanja šta se dogodi u nekakvim hitnoćama. Pa tako i svaka škola ima svoj protokol. Recimo protokol organizacije roditeljskog sastanka. Kada se pozivaju roditelji, na koji način se šalje dnevni red, kako se svaka učiteljica i svaka profesorica, odnosno razrednica, zna na koji način se ophodi prema roditeljima, što im mora poručiti. Ona treba uvijek znati da je primjer svojim roditeljima i djeci i tako se prema protokolu mora i ponašati. Ali dakle, kako će se i odjevati na nastavi? I kako će se i odjevati na nastavi, jer su i učiteljice među prvim našim uzorima. Dakle, u školama postoji protokol. Samo je pitanje nekoga se više, nekoga se manje drži. Ali protokol postoji. Recimo da bi to predavanje bilo upravo u svjetlu rasvjetljavanja i pojašnjavanja činjenice da u školi postoje protokol i na koji način probuditi taj protokol i pojednostaviti i zapravo približiti protokol i djeci. I ona riječ protokol koja je još iz starog grčkog... Je li to kao nekakav kućni red možda? Nešto pa, tu negdje na tom tragu? Proto na grčkom znači prva, a kol je ljepilo. I to je onako, ako gledamo po etimologiji riječi, prva stranica jednog spisa koji sadrži protokol, odnosno pravila ponašanja.
ali opet kažem, kao što sam rekla na početku, ne mora biti niti strogo, ne mora biti niti uštogljeno, nego naprosto pravila su tu da se ponekad, kako se ono kaže, pozove na njih, da se ponekad i krše, jer kad znate pravila, onda ćete lako improvizirati i bit će svima puno jednostavnije. Nisam te nikad pitala, što si htjela biti kad si bila mala? Kad odrastiš. Kad sam bila mala, htjela sam biti voditeljica na televiziji. I to sam i ostvarila. A onda s vremenom iz nekakvog novinarskog miljea sam krenula u ovu priču odnosa s javnošću, u što sam se ono zaista oduševljeno zaljubila. I evo, već 10 godina radim taj posao. A ono što svojim kolegama, PR-ovcima nastojim prenijeti, upravo tu povezanost odnosa s javnošću i protokola koji mnogi žele razdvojiti. To jesu zasebne priče u smislu, recimo, odnosi s javnošću, komunikacija s medijima i onda ovdje s druge strane protokol organizacija događanja, ali uvijek postoji moment kada se te dvije priče spajaju. Teško je uskladiti sve, dakle, obaveze s obzirom na vrstu posla koje obavljaš sa roditeljskim. Ti si majka dvaju sinova i to vrlo uspješnih gitarista. Da, jako sam ali ne samo to. Ponosna sam na svoje sinove, Imrana i Harun. Oni su zaista uspješni gitaristi. Evo, Imran sad u subotu ide na jedno natjecanje u Pulu. Inače je učenik srednje glazbene škole. Harun završava osnovnu glazbenu školu. Ponosna sam na njih. Evo, bili smo sinoć na koncertu Deep Purple, da ne kažem da samo slušamo i sviramo klasičnu glazbu, nego volimo poslušati svu dobru i kvalitetnu glazbu. Ponosna sam na svoju djecu. Stignem sve i biti sa djecom, jer imam naravno pomoć svojeg supruga i svojih roditelja, a i kad su djeca dobra, onda ništa nije teško. E sad, baš sam htjela pitati, kako odgojiti dobro dijete? Kaže jedan moj stari prijatelj, kada se počne odgajati dijete? Što ti misliš? Da, čim se začne. I prije toga. Dakle, dijete se počne odgajati, dakle, još odgojem moje majke. Dakle, moja baka je radila na mojem odgoju, odgojivši moju majku. Tako da mene odgoji ovako kako me odgojila, a moja majka je radila na odgoju moje djece tako što je mene odgajala da ja mogu biti čim bolji odgajatelj svoje djece. Dakle, to je generacijsko pitanje. Nekako sada upravo završava, dakle, i osnovna, ali i srednja škola. Oni koji žele, dakle, iz osnovne ući u srednju, razmišljaju, odlučuju gdje upisati. Koliko je roditeljska dužnost utjecati na djetetov izbor za izbor škole? Koliko ćeš ti utjecati ili utječeš na to, na te odluke njihove, ili ćeš im prepustiti da oni sami odluče? Pa svaki roditelj, svaki dobar roditelj osluškuje svoje dijete i ja vjerujem da svatko razmišlja isto, da treba djetetu prepustiti da na neki način sam artikulira svoje želje i svoje sklonosti prema nekom određenom zanimanju. Ja kada sam prošle godine razmišljala sa svojim starim sinom o upisu u srednju školu, prije svega sam razgovarala sa njim i moje pitanje njemu je bilo kako sebe vidiš za 10 godina? Kako ti sebe vidiš? Ako odgovoriš na to pitanje, onda ćeš znati odgovor koju srednju školu upisati. Mislim da treba slušati djecu i prepustiti im da sami odluče. Naravno, mi smo tu korektiv ako negdje zapne, ali definitivno neka sami odluče. Vrijeme nam je isteklo tako brzo. Imam još toliko pitanja da ću te morati zvati ponovo u studio. Zahvaljujem što si izdvojila svoje dragocjeno vrijeme i stigla ovdje. Mala škola protokola, o njoj će se svakako još u ovoj emisiji slušati i vidjet ćemo kako će se to sve zajedno razvijati. A prilika je sada da poslušamo svi zajedno, hvala ti lijepo, hvala i tvoje sinove, a oni su imali prilike nastupiti, dakle, u Mramornoj dvorani prilikom jedne svečanosti. Dakle, poslušat ćete gitariste iz, dakle, glazbene škole Ivana Matetića Rovingova.
Nastup ovih gitarista, ali i Antonele Doke, bio je upravo u Mramornoj dvorani, dakle u Guvernerovoj palači, a povod je bio taj što su se podijelili ugovori. Dakle, Primorsko-goranska županija sufinancira programe za poticanje dodatnog odgojno-obrazovnog stvaralaštva učenika sa 1.381.000 kuna. Jedan lijepi iznos koji će svakako učitelji znati dobro iskoristiti. Slijedi naša rubrika Ex Katedra. U Mramornoj dvorani Pomorskog i povijesnog muzeja Hrvatskog primorja održana je svečanost na kojoj su ravnateljima osnovnih i srednjih škola i učeničkih domova uručeni ugovori o sufinanciranju programa za poticanje dodatnog odgojno-obrazovnog stvaralaštva učenika. Primorsko-goranska županija u 2017. godini sufinancirat će programe i projekte s 1.381.000 kuna, što je 300.000 kuna više u odnosu na prethodnu godinu. Sredstva su više na dobrodošla. Osnovna škola Hreljin dobila je 30.000 kuna za 15 programa. I na taj način nam omogućava da kurikulumske sadržaje realiziramo u potpunosti i dobijemo neki imidž škole zahvaljujući aktivnostima koje su onda opremljene. I učitelji su izuzetno zadovoljni i presretni kada imaju svoj mali budžet s kojim mogu kupiti papir, mogu s tim sredstvima učenike odvesti na neku terensku nastavu, mogu opremiti svoje izvannastavne aktivnosti i program iznad pedagoškog standarda. Tako da veliko hvala Primorsko-goranskoj županiji. Na koji način se raspodjeljuju sredstva? Dobivaju li sve škole jednaka i za koje aktivnosti trebali prijaviti neke projekte? Sredstva se raspodjeljuju po prijavi. Znači svaki učitelj na početku školske godine napiše program i troškovnik kako će utrošiti ta sredstva. To proslijedimo Primorsko-goranskoj županiji i oni rasporede sredstva tako da svaka škola dobije onoliko koliko prijavi programa. Dakle, koji su aktivni, željni, dakle, mogu dobiti? Upravo tako. Oni koji napišu program, koji obrazlože u što će potrošiti ta sredstva, dobiju sredstva. Sufinanciranje obuhvaća 369 programa u 32 osnovne, 29 srednjih škola i 4 učenička doma. U različite oblike programa uključeno je oko 6000 učenika. Programima za poticanje dodatnog odgojno-obrazovnog stvaralaštva učenika potiče se razvoj znanja i vještina učenika prema njihovim potrebama i interesima. To su novci zlata vrijedi za našu školu. Recimo, kod nas mi imamo 80 sati programa eko-etno, pa onda 40 sati programa terenska nastava, obiteljski posao i vježbenička tvrtka, 20 sati programa keramičarska skupina i 20 sati programa mladi kazalištarac. U drugom dijelu emisije govorit ćemo o jednoj vrlo zanimljivoj temi. Nadam se za sve vas koji imate problema sa agresivnom djecom. U našem studiju je Lahorka Jurčić, koordinatorica za stručni pedagoški rad u Dječji vrtići Rijeka, inače psihologinja. Srdačan pozdrav, dobro nam došli. Dobar dan. Hvala. Evo, malo prije smo imali prilike čuti od našeg gošća. Dakle, odgoj potiče naravno dobar odgoj iz obitelji, no neke obitelji očigledno imaju određenih problema u komunikaciji, najčešće u komunikaciji. Što je u stvari agresivnost? Kako prepoznate agresivno dijete? Na koji način se ta agresivnost može manifestirati i kako tom djetetu pomoći? Odnosno obitelji. Uh-huh. Ali i odgajateljima. Jako kompleksno pitanje. Pa evo, probat ću nekako od početka. Agresivno ponašanje je ono ponašanje u kojem dijete namjerno želi nauditi drugoj djeci, odraslima ili uništiti imovinu. Dakle, da bi se neko ponašanje nazvalo agresivnim, mora biti prisutna ta namjera. I da, ono je prisutno i kod predškolske djece. Sve više istraživanja pokazuje zapravo da ako se rano ne reagira i ne otklone nepovoljni čimbenici, neću reći uzroci, ali svi oni čimbenici koji doprinose agresivnom ponašanju, onda je ono perzistentno, prenosi se i na stariju dob. Tako da je dosta istraživanja pokazalo da, na primjer, tinejdžeri u nekoj adolescentnoj dobi, kada već ta agresivnost poprima
neke ozbiljnije oblike u smislu kršenja zakona i tako dalje. Zapravo analiza biografskih podataka pokazuje da je već i u predškolskoj dobi bio prisutan jedan od pokazatelja agresivnog ponašanja. Pa evo, vi ste spomenuli obitelj, svakako nekakvi nepovoljni ili rizični čimbenici u obitelji jesu tu u igri, ali moram reći ne jedini. Nekad kada govorimo o djeci s agresivnim ponašanjem, nekada u onako nekom razgovornom jeziku, žargonu, kažemo to su neodgojena djeca ili to su razmažena djeca ili zločesta djeca ili zapuštena djeca. I nekako odmah tu iz tih izraza nekako aludiramo da tu možda obitelj ili roditelji nisu svoj posao odradili kako treba. A što je posao roditelja? Dobro, evo, moram ovdje reći da zapravo u današnjem svijetu puno toga doprinosi agresivnosti djeteta i da je zapravo današnjim roditeljima puno teže u toj svojoj ulozi koja je svakako podizati dijete u jednog, u prvom redu, dobrog i humanog čovjeka koji se zna zauzeti i za sebe i za drugu djecu, odnosno za druge ljude. Tako da je zapravo, danas više ne govorimo o uzrocima agresivnosti nego o rizičnim i zaštitnim čimbenicima. Jer se zapravo pokazalo da hoće li neko razviti agresivno ponašanje ili neće, zapravo ovisi o jednoj igri rizičnih i zaštitnih čimbenika na način da to uspoređuju sa žonglerom koji one loptice baca i sad neke mu pri tom ispadnu, neke uhvati. Tako eto i mi. Rađamo se sa određenim i genetskim predispozicijama koje igraju veliku, puno veću igru u razvoju agresivnih ponašanja nego što se možda misli. Tako da imamo rizične i zaštitne čimbenike i u ovom biološkoj sferi, nasljednoj sferi, genetskim nekakvim čimbenicima, ali i u okruženju. Tu svakako spada stil roditeljskog odgoja, ali kažem, sve ono i okolo što doprinosi razvoju agresivnog ponašanja, a što otežava roditeljima i obitelji u funkcioniranju i u nekakvoj pozitivnoj ulozi i utjecaju, to je način života gdje su roditelji malo sa djecom, gdje su djeca uglavnom po institucijama, a gdje ima malo, pogotovo naravno u gradovima, zapravo premalo prostora za kretanje, premalo dvorišta, utjecaj medija koji je prepun nasilja, gdje je odavno zapravo psihologija dokazala da itekako djeluje, pogotovo u ranoj dobi. Krećući od animiranih filmova koje se prikazuje, koje... Dakle, nisu to samo filmovi, nego već animirani filmovi koji oni gledaju. Ima i animirani filmovi, međutim, evo moram reći da ne treba, i to se pokazuje, da ne treba nasilnijeg sadržaja od vijesti i dnevnika koji je svakodnevno upaljen i kojem su djeca izložena, do komentara koje dijete svakako čuje kada mi razgovaramo i tako dalje. Mogu li samo nešto pitati? Može, naravno, da. Imamo, sad smo spominjali neke situacije, ali imamo sređene obitelji, sve u redu. Pa onda kažemo da je dijete razmaženo. Jer ono kad nešto ne dobije, ono je baca stvari po kući, viče, urla dok ne dobije to što. Je li ono agresivno ili razmaženo? Neodgojeno? Da, rekla sam agresivnim ponašanjem. Može biti verbalno, dakle i fizičko. Da, agresivnim ponašanjem ćemo nazvati ono kada dijete ili osoba namjerno želi nekome nauditi. Da mu baš što ste vi opisali, to bi spadalo u nekakav ispad bijesa, gdje je zapravo, što isto nije rijetko, jer je malo dijete preplavljeno frustracijama, emocijama sa kojima ne zna izići na kraj. Pokazuje se da danas djeca zapravo možda malo kasnije razvijaju ovaj emocionalni i socijalni, malo kasnije u socijalnom i emocionalnom razvoju koji podrazumijeva ovladavanje
i kontroliranje vlastitim emocijama. Razlog tome je vjerojatno opet i ovo što sam ranije navela. Nekada su se djeca odgajala u višečlanim obiteljima gdje su od malena zapravo učila kako živjeti sa drugim ljudima. Ovaj pojam razmaženo dijete, ako se odnosi na to da je to dijete dobilo jako puno pažnje i ljubavi od bliskih roditelja i bliskih ljudi, ljubav i pažnja neće uzrokovati negativna ponašanja, nego će uzrokovati nedosljedno ponašanje ili možda ono što danas kažemo da djeca imaju možda previše onoga što im uopće ne treba, a onoga što doista treba, a to je prisutnost roditelja, doista vrijeme sa roditeljima, pozitivni primjeri, puno razgovora i tako dalje, toga je manjak. Dakle, prije svega moramo otkriti pravi uzrok agresije. Tek tada mu možemo na neki način pomoći. Tko mu može pomoći? Da li mu ipak ti roditelji mogu sami pomoći ili trebaju potražiti stručnu pomoć? Pretpostavljam da imate situacije u vrtićima kad imate takvu djecu. Na koji način reagirate? Da, mogu govoriti za dječji vrtić Rijeka gdje zapravo imamo i razrađen čak i protokol postupanja. Jer doista dijete s agresivnim ponašanjem u vrtiću je zapravo veliki problem. Ne moramo, ne moramo objašnjavati zašto. Ponekad roditelji nisu ni svjesni koliko je to veliki problem jer se zapravo sa agresivnim ponašanjem, odnosno tako burnim reakcijama djeteta, ponekad i oni prvi puta susreću i bivaju o tome obaviješteni kada dijete krene u vrtić i kada su mu zapravo ti izazovi preveliki i kod kuće su roditelji nekako izlazili na kraj. Da, mislim da uvijek treba uključiti roditelje, međutim ono što, jer bez toga svaka intervencija bi bila nepotpuna. Međutim, po mom iskustvu dugogodišnjem, pogrešno je i potpuno sve prepuštati roditeljima, jer majke i očevi bi sve učinili za svoje dijete. Očigledno da mogu. Znali snaći situacije, pa jednostavno zato im treba stručna pomoć. Je. Ono što svakako bi trebalo istaknuti da takvu djecu ne treba kažnjavati. Uh-huh. A na koji način onda takvom djetetu pristupiti? Uh-huh. Kako mu ukazati da to njegovo ponašanje nije primjereno? Da. Postoji puno nekakvih, ajmo reći, intervencija ili postupaka koje se pokazuju da doprinose smirivanju i povlačenju agresivnog ponašanja, a istovremeno znači pristupamo da kod djeteta razvijamo ono drugo što bi on trebao razviti umjesto agresivnog ponašanja. Dakle, polazimo zapravo od osnovne teze, a to je da dijete koje se agresivno ponaša, to agresivno ponašanje je u funkciji nečega. Dijete želi nešto ili postići, ili nešto zadobiti, ili nešto zaobići, od nečega se zaštititi, a ne zna na koji, nema drugog alata, ne zna kako, ne zna kako to iskomunicirati. Tako da zapravo istovremeno sa intervencijama koje gase ovo agresivno ponašanje ide čitav niz programa. Naravno, sad govorimo o vrtiću, a može se i o stručnim postupcima u preškolskoj ustanovi, ali se onda povezuje i sa postupcima kod kuće, gdje se onda dijete zapravo uči da prepozna svoju frustraciju, da prepozna svoju emociju, da potraži pomoć i da nađe nekakve druge oblike kako će doći do onoga što zapravo djetetu treba, što mu treba, bez agresije. I da nađe prostor za isprazniti tu energiju koju upućuje prema drugom. Tako je. Na taj način zapravo vrtić bi zapravo trebao postati onaj zaštitni faktor, da bude u tom nizu raznih rizičnih i zaštitnih faktora s kojim dijete žonglira, da tako kažem. Ako je vrtić jaki zaštitni faktor, on može biti prevladavajući zapravo
pokazuje se u smirivanju tog ponašanja, čak i kada su dalje dosta rizični čimbenici u obiteljskom okruženju. E sad zapravo pravo pitanje je kakav je to, jel da, kakav je to vrtić koji bi bio zaštitni faktor i kakva je to obitelj koja bi bila zaštitni faktor. Što se tiče obitelji, najčešće se govori o roditeljskim stilovima. Roditeljski, pa tu zapravo više nema nedoumice. Je li dobro biti stroži ili liberalni roditelj? Koliko treba dopustiti djeci? Mi jesmo roditelji, ali koliko sad tu napraviti onu strukturu, sve mora biti tako, ili ga ipak pustiti u toj slobodi, kreativnosti. Kaže da treba postojati neki red i dosljednost u svakodnevnom životu. Naravno, treba tu reći kad je vrijeme za nešto, no koji odgoj je pokazao bolje rezultate, ako možemo to tako banalizirati. Da ostanemo u ovim terminima koje vi koristite, granice i popuštanja i neke topline. Kombinacija ta dva čimbenika zapravo nam stvara četiri roditeljska stila. Ako nema topline, a ima puno strogoće i puno granica, to, a ponekad to i prerasta zapravo i u kažnjavanje, zlostavljanje i tako dalje, to sigurno doprinosi agresivnom ponašanju. Imamo i vrste odgoja gdje nema granica, a ima puno topline, puno popuštanja, roditelji imaju osjećaja za dijete, ali je nekakva bez strukture, bez reda, bez pravila, bez dosljednosti. To isto nije dobro za dijete, pogotovo ne malo. Tako da to isto može doprinositi. Ne kažemo kod sve djece, neće svako takvo dijete razviti agresivno ponašanje, razvit će ga ono... Od karaktera, dakle djeca... Pa od nasljednih nekakvih rizičnih čimbenika i temperamenta sa kojim se dijete rađa. Tako da je zapravo pokazano, i tu nema dvojbi, da je zapravo roditeljski stil koji dobro balansira između dosljednosti i pravila o kojima se dogovara, pregovara, jer pravila ne mogu biti ista za dijete od 3 godine i ono od 13 godina, jel tako? I gdje zapravo roditelj ima toplinu, razumijevanje za dijete, vrijeme koje posvećuje djetetu i polako djetetu prepušta odgovornost za postupke. Dok je dijete mlado, tu odgovornost nose roditelji. Međutim, kako dijete raste, ono je sposobno polako preuzimati odgovornost i za svoje posljedice svoga ponašanja i postupaka. Ali spremno je sudjelovati u kućanskim poslovima koje će ga eto malo rasteretiti u nekakvim njegovim razmišljanjima. Dakle, ima svoje obaveze da nešto i napravi jer su takva pravila kuće. To svako treba već nekako malo tako uvesti. A ne prepustiti djeci samo da gledaju u televiziju, jedu i spavaju. Tako je. To ste me podsjetili. Bilo je jedno jako, evo u ovom kontekstu, značajno, a nekako u njemačkoj istraživanje, a nekako je dosta anonimno šutke prošlo, nezapaženo u našoj stručnoj javnosti. To je bilo negdje oko prije 15 godina u Njemačkoj, kada su se Njemci ulovili u koštac s agresivnim ponašanjem svojih delinkvenata i tada su napravili jedan nacionalni program gdje su u obitelji koje su imali problem sa djecom s agresivnim ponašanjem poslali svoje stručnjake odgojnih znanosti i tako, koji su zapravo jedno vrijeme živjeli sa tim obiteljima i promatrali što se ovdje događa i uvodili promjene ne bi li popravili situaciju. I zapravo kada se svelo koje su to promjene koje su urodile plodom i to iznenađujuće vrlo brzo su bile tri promjene. Prvo je bilo ovo, zato ste me podsjetili, da svi članovi obitelji, pa i djeca, pa i ona najmanja djeca, sudjeluju u kućanskim poslovima. Dakle, podjednako nose taj teret svakodnevice i tako dalje. Naravno, kod djeteta to ima i drugu jednu konotaciju da je uvaženo i odgovorno. I možete samo drugi, kratko smo na kraju još na kraju smo, da? Ja sam se raspričala. Dobro, drugi faktor je pristojno komuniciranje.
Dakle, način na koji komuniciramo nije nevažan. A treće, ono što isto polako i mi gubimo, zajedničko objedovanje. Obitelji za stolom. Ne sendvič pred ekranom i čips nego pred televizijom, nego zajedničko kuhanje. I tako, evo. Nažalost, vrijeme nam je isteklo. Tema je vrlo interesantna i imat ćemo prilike još se sresti i razgovarati. Može i produbiti i govoriti o nekim drugim aktualnostima. Može. Tako da vas evo pozivam da nam se odazovete na poziv. Hvala na poziv. U rado. A mi ćemo u nastavku emisije o inkluziji upoznati jednog vrlo vrijednog Kristijana. Budite uvijek dobre volje i gledajte na sve s pozitivom. Uvijek se može više. Ono što imate iskoristite u potpunosti, poručuje Kristijan Trampuš. U prostorijama udruge osoba s cerebralnom i dječjom paralizom Rijeka upoznali smo 25-godišnjeg Kristijana Trampuža, od kojeg smo doznali da je vatreni navijač nogometnog kluba Rijeka i prati sve njihove utakmice. Na pitanje tko će biti prvak odgovara bez zadrške Rijeka i sam se bavi sportskim aktivnostima, ali i rukotvorinama. Bavim se boćanjem i to vrlo uspješno. Evo sad bili smo sa bočarskom klubom u Velikoj Gorici. Uspješno sam odradio prvo kolo. Sad 25. putujemo u Split. Tamo se igra drugo kolo. Tako da bavim se bočanjem. Međutim, družim se tu sa članovima udruge. Dođem na glazbenu radionicu, na likovnu radionicu. To su mi najosnovnije radionice gdje sam vrlo aktivan. I posebno mi je zadovoljstvo podijeliti sa svim članovima da ove godine sam opet uspio napraviti na Homositeću 21 km. I sljedeće godine mi je jedini cilj da napravim cijeli maraton od Korza do Opatije i volio bi svi članova s tim putem pozivat da dođete me i podržite, jer to meni bi bilo veliki uspjeh za cijeli život, za sport i za rekreaciju i za sve. Kristijan zna tkati i volio bi tržištu ponuditi svoje proizvode. Ja sam vam bio u Mađarskoj, tamo sam završio za tkalca. Ja vam tkam od čiste vune, pravim tepihe i volio bi nekako to uspjet da preko udruge da ja doma to radim i da imam stroj i sve, samo jedino to mi je problem da teško mogu da ljudima to pokažem i da prodajem. Mogu ja to pomalo sa jednim rukom napraviti, a i volio bi stvarno da još udruzi pomažem s tim da kad imamo i sljedeće godine otvorenih vrata udruge, da to pokažem kako se to radi. A drugo, to volio bi to stvarno prodavati, da još i sebi pomažem, a najviše da pomažem udruzi. Nadamo se da će se Kristijanove želje uslišiti i ispuniti njegovo srce zadovoljstvom. Ko zna, možda Kristijan napravi neku suradnju sa trgovačkom i tekstilnom školom. Naime, upravo jučer su na Korzu imali prilike predstaviti se modnom revijom, a kako Kristijan zna tkati, tko zna, možda neka suradnja se tu može roditi. Na Korzu je održana modna revija učenika Trgovačke i tekstilne škole u Rijeci, smjera dizajnera odjeće, kojom se željelo prikazati dio rada ove škole, a ujedno i pozvati učenike na upise.
To je jedinstvena prilika evo, po ovom lijepom vremenu da oni pokažu što oni zapravo rade. Znači, ono što je ideja danas, da njegujemo viziju moderne škole. U tome imamo pomoć i podršku našeg osnivača Primorsko-goranske županije, a i grad nam je izašao u susret. I na taj način, znači, to je škola otvorenih vrata prema gradu i svijetu. Ovdje smo izložili i modne kolekcije koje su se ove godine radile na državnom natjecanju Dani odjeće u Požegi. Kolekcija Boho stil je osvojila prvo mjesto, Nataša Epet. Ja sam napravila kolekciju Urbanist. Osvojili smo zapažene rezultate. Mi obrazujemo učenike i za trogodišnje i za četvrogodišnje zanimanja i to iz područja ekonomije i trgovine i poslovne administracije i iz područja tekstila i kože. Nudimo trogodišnje zanimanja, to su krojač i prodavač i četvrogodišnje dizajner odjeće i komercijalist. Učenici koji završe trogodišnje škole mogu nastaviti školovati se za četvorogodišnje zanimanje. Ova škola je definitivno za mene i s ovom školom se kasnije puno može posao naći, fakultet. Svoje školovanje bih opisala jako kreativnim, uvijek sam ispunjena, uvijek sam motivirana, svaki dan se motiviram nekim novim stvarima, sve što vidim oko sebe. Ovaj posao me nasmijava, jako ga volim i mislim da ću ga raditi do kraja života. U Primorsko-goranskoj županiji planiran je upis 2842 učenika u 125 razrednih odjeljenja. 86 učenika je manje u odnosu na lanjsko. Od 89 obrazovnih programa nude se 39 strukovnih programa i 37 strukovno-obrtničkih. Protekle godine niti jedan učenik u konobarsko zanimanje nije zapisan u naše škole, upisan u naše škole u Rabu, u Crikvenici i na Lošinju. U Krku samo 4 učenika koji su upisali školu za konobara. Dakle, zaista to je jedinstvena prilika upisati obrtničku školu i lakše pronaći buduće zanimanje. Odnosno zapošljavanje, a to je u današnje vrijeme izuzetno važno. A kako bi učenike privukli u obrtničke i strukovne škole, brine se Obrtnička komora Primorsko-goranske županije kao i njezina udruženja. Upravo sutra održat će se drugi dan obrtništva u Atkinu Croatia gdje će dakle, svi oni koji završavaju osnovnu školu s područja grada Rijeke moći pogledati prezentaciju obrtničkih i strukovnih škola. Jedna od njih naravno biti će i ova trgovačka i tekstilna škola dakle, iz Rijeke. Meni za kraj preostaje samo reći par informacija. Naime, sutra će građevinska škola, odnosno njezini učenici, od 8:30 na Kozu peći palačinke. To će učiniti tako što će upravo sa donacijama, dakle kad kupite njihove palačinke, dati udruzi oboljelima od autizma. Na taj način žele skrenuti pažnju da neće sudjelovati na maturijadi i bacati brašno i jaja po korzu, već evo s ovom akcijom humanitarno djelovati. Pa evo, podržite njih u akciju, dođite i podržite ih. A svi vi koji baš nemate nekog posla u petak, nemojte baš ići po korzu. Znamo kako to se zajedno završi kada je maturijada, ali ujedno i pozivamo maturante da se suzdrže bacanja hrane kad znate da mnogi nemaju što jesti. Srećan pozdrav, vidimo se ponovo za 7 dana u učionici.